Ovdje smo da raspravimo o ovome što piše naš famozi Dumarin. Para mi se da će nam opet prirediti skandal. A što ako se taj genij, svjesno ili možda nesvjesno, što je još gore, stavio na stranu neprijatelja naše republike? Što je ovo, Vlaho? Puštaš da nas raskuće? Molim te, okani se tjeranja i nata s vlastima, evo vidiš dokle si nas doveo. Da sutra dođe onaj tvoj zamanjak, ti bi bio protiv njega. Svaka familija ima neku svoju nesreću koja ju vuče u propast. Od danas nijesi više naš orguljaš. Orguljaš, pisac, glumac. Bojim se da to ne može skupa. A vi ste pripravnik za svećenika i taj ustupak moram vlastima učiniti.